Festival vina i umjetnosti u Hrvatskoj Surduk Festival i ove će godine svojim posjetiteljima ponuditi pregršt zanimljivih sadržaja. Međunarodni sajam vina, izložba vinskih etiketa, dan otvorenih podruma, baranjske delicije, radionice i puno dobre glazbe samo je dio onoga što nas očekuje. Ono što nas očekuje je u petak u Kneževim vinogradima Kubizmo, u subotu u Suzi nas očekuje noć romskih virtuoza, u Zmajevcu također u subotu hladno vino, odnosno hladno pivo, cinkuš i kal, te na Batinskom spomeniku Gabi Novak i Matija Dedić trio. I ove godine do Surduk festivala moći će se doći posebnim autobusnim linijama. Busevi će voziti iz Osijeka i Belog Manastira, a jedna od pogodnosti je ulaznica za festival sa uključenim prijevozom. Organizatori su se pobrinuli za one koji na ovu manifestaciju dolaze svojim prijevoznim sredstvom. Novina ovogodišnjeg Surduk festivala je kamp. Kamp će od petka 20 sati pa sve do nedjelje biti u Zmajevcu u reformatorskom Surduku. Kamp će biti 10 kuna za oba dana. Ukoliko neko dođe biciklom, imat će besplatan kamp. To je jedna novina. Isto tako imat ćemo i parking za bicikle ove godine. Što sve točno nudi Surduk festival, najbolje je provjeriti iz prve ruke. Posjetitelje Baranje sljedećeg vikenda, poručuju organizatori, očekuje puno vina i dobre zabave. Svi su dobrodošli.